Što se tiče Drave i Mure, za sada ne očekujemo da će biti potrebno aktivirati sustav obrane od poplava. Što se tiče Dunava, u ovom trenutku vrh vodnog vala je u Bratislavi, čini mi se negdje oko 970 cm i to je nešto niže 60 cm nego što je bilo one 2013. godine. Za dva dana bi taj vodni val trebao doći u Budimpeštu gdje se očekuje oko 840, također nešto niže nego što je to bilo 2013. Vrlo je važno pratiti i te odnose s obzirom na situaciju koja je spomenute godine bila. Kad govorimo o Hrvatskoj, mi predviđamo da ćemo aktivirati redovne mjere protiv poplave, čini mi se 19. rujna, kada se očekuje da će vodostaj narasti do 500, tada se aktivira u tom trenutku do 500 cm. Danas izmjereni vodostaj na ulazu, znači u Batini, je bio 344 cm. Nakon što vodostaj pređe 650 cm, a to bi trebalo biti između 20. i 21. rujna, ukoliko ne dođe do nepredviđenih okolnosti, trebale bi se aktivirati izvanredne mjere obrane od poplava, a vrh u Hrvatskoj očekujemo između 24. i 25. to je između 730 i 750 cm. Treba reći da je sustav spreman, da se ovog trenutka kontroliraju svi hidrotehnički objekti na potezu od 50 km. Rizična je kao i uvijek kad govorimo o Dunavu, Batina, osobito vikend naselje, Aljmaš, niži dijelovi grada Iloka, Šarengrad, to su nam kritične točke. Nekoliko stotina ljudi iz vodnog gospodarstva u ovom trenutku radi i mi vjerujemo da će oni biti dovoljni, no svejedno smo u koordinaciji sa sustavom civilne zaštite i isto tako generalni direktor Hrvatskih voda uz koordinaciju sa sustavom civilne zaštite također dogovara i pripravnost Hrvatske vojske. No očekujemo da će biti dovoljni ljudi, za sada očekujemo da će biti dovoljni ljudi u sustavu vodnog gospodarstva. Ono što je dobro, da se vrijeme razvedrava. Mi naravno promatramo zemlje uzvodno od nas, što se događa u Austriji, Češkoj, Slovačkoj i Mađarskoj, te se ne očekuju značajnije dodatne oborine u narednih 5 dana. Vreće se pune, oko 1,5 milijuna vreća se sprema, kontroliraju se hidrotehnički dakle, objekti, nasipi i vjerujem da ćemo u potpunosti spremni dočekati vrh vodnog vala za 7 dana, kao što sam rekao.